Zaslužena pobjeda. Moram zaista čestitati svim mojim igračima. Sa 10 igrača izdržali su sve, nije bila lagana utakmica, težak teren. Hajduk koji je probao na sve moguće načine doći do iznenađenja, ali još jedan put iskrene čestitke mojim igračima na svemu što su napravili danas. Riječ dvije od Hajduku? Pa Hajduk je Hajduk uvijek. Da, ali nikad loši. To su vaše procjene. Ja gledam malo drugačije. Hajduk ima kvalitetne igrače, ali mi smo bili bolji danas i pobjedila je bolja momčad. Ova prva utakmica protiv svog starog kluba. Međutim, kada je krenula utakmica, nekako ono, ko da je sve to nestalo, fokusirao sam se na utakmicu i to je to. Drago mi je što smo slavili, što smo pobjedili. Mislim da smo pokazali i dobru igru i s igračem manje. Tako da, eto, mislim na kraju da smo zasluženo pobjedili. Kako je stanje u slačionici sada nakon drugog poraza? Pa mi smo jedna baš dobra klapa i sve si kažemo lice što se treba reći. Tako sigurno da nas svakog boli poraz i od Rijeke i ovaj ovdje i da ćemo svi sjesti popričati i još maksimalno se potruditi i još više dati od sebe da to promijenimo. I već od sljedeće utakmice da pobijedim. Uvijek tamo gdje je sport. Max.